Pa da, eto, bili smo u obilasku piramida, što je naravno glavna karakteristika i ono po čemu je Egipat poznat. Bilo bi šteta doći ovdje i ne vidjeti to, tako da smo sigurno sretni da smo to mogli vidjeti, što je stvarno jedno od svjetskih čuda, bilo je stvarno prelijepo. Pa da, što se tiče utakmice s Egiptom, sigurno će biti puno drugačija utakmica, kao što je Izbornik rekao, zato što igraju doma sami po sebi, mislim da igraju, će igrati nekako više napadački nogomet. Tunis se naravno automatski i više branio, jer takva su ekipa, a ja vjerujem da će nama više, još više odgovarati ovo, to što će Egipat igrati. Puno otvorenje i napadački, jer su i doma i sve, tako da sigurno da će nas, da nas očekuje jedna zanimljiva i dobra utakmica i eto, svi se zajedno veselimo tobe i idemo dati sve od sebe, odigrati što bolju utakmicu i probati pobijediti. Zanimati što, čime se bavite, kako kratite vrijeme ili to nešto prilično ili ozbiljno drugačije u odnosu na nekakve standardne reprezentativne okupine? Pa da, mislim, ja bih prije svega rekao da meni osobno bio sad team building ili općenito kad su velika natjecanja poput Europskog svjetskog prvenstva, naravno da ima opet tu neke razlike što se tiče nekog većeg pritiska i to, ali u globalu ja ne bih rekao da ima prevelike razlike, zato što i mislim da je to naša najveća snaga i moć, jer mi na tim svjetskim prvenstvima i europskim prvenstvima imamo čak, kako ja osjećam, isto neku vrstu team buildinga, zato što je nekako opet sve opušteno, a opet s druge strane zna se šta se ne smije i šta je cilj. Mislim da je to zadnjih godina bio i ključ i glavni razlog uz naše kvalitete i sve zašto smo toliko uspješni, jer koje god okupljenje imamo, to je neka vrsta, pogotovo nakon kluba, gdje je opet nekako sve veći i veći pritisak. Mislim da svim igračima doći ovdje u reprezentaciju, nekako nađemo se, tu smo svi zajedno i imamo, pričamo naš jezik. I tako da mislim da i na svjetskim prvenstvima i na europskim i na team buildingu općenito nije neka prevelika razlika u atmosferi i u načinu šta se radi, tako da mislim da je to sve zajedno plus, ali sigurno da je lijepo ovako doći malo, opet znati, igraš prijateljske utakmice koje opet, naravno, želiš pobijediti, ali znaš da si opet došao se nekako podružiti i pripremiti za ono što slijedi, a to je Europsko prvenstvo.